Iz Slavonskog Broda i kroz Slavonski Brod dnevno deseci Slavonaca na putu prema Njemačkoj. Gdje je to točno? U Frankfurtu. Idem malo vidjeti tamo za posao. Razlog je jedan, u Njemačkoj ih čeka radno mjesto. Ovdje je velika nezaposlenost, a tamo je manjak ljudi. Eto, to je sve što vam mogu reći. Što se tiče plaća? Plaća... Čovjek si može priuštiti puno brže neke stvari nego što si može ovdje. Ovdje ljudi žive na kreditima, minusima, toga tamo nema. Da sam znala da je tako, otišla bi puno ranije. Samo mi je to žao. Bolje je tamo. Idemo probati pa ćemo vidjeti. Veće su plaće za početak. To je obećavajuća, vidjet ćemo. Rijetki su uspjeli spojiti stalno radno mjesto i povremenu inozemnu gažu. Idem često u Njemačku. Idem pa, recimo jednom mjesečno, recimo, jel? Tamo je bolje plaćeno, jel? Pjevamo našim ljudima i bude lijepa atmosfera. Deseci tisuća Hrvata ipak biraju odlazak i to u zemlje zapadne Europe. Prva na popisu Slavoncima i dalje je Njemačka, visoko na listi je i Irska. U inozemstvo odlaze jer kod nas radnih mjesta nema, dio ih zbog ugovora na određeno smatra nesigurnim, a najčešće su slabo plaćena. Pa kad onda već mogu birati između nesigurnih rizičnih oblika rada u Hrvatskoj i isto takovih oblika rada u inozemstvu, ali da im pri tome netko to u inozemstvu plati nekoliko puta više, tada zapravo ne dvoje i odlaze u inozemstvo. Poseban je to problem sa mladim visokoobrazovanima koji su ovdje stekli znanja i vještine i koji odlaze negdje van graditi, izgrađivati i razvijati neke druge zemlje, a Hrvatska će time samo sve više zaostajati. Da li razmišljate o celiti posve ako vam krene tamo? Odmah, ako sredim sve. Znači odmah se, svi. Evo moja sva generacija, prijatelji, svi su otišli. Svi ljudi u vojsci, imam prijateljicu, dala je otkaz, otišla je tamo, kaže, žao je, svima je žao što nisu puno ranije otišli. A da smo među najgorima u Europi, kada iseljavanje u pitanju govori i UN-ova statistika, Hrvatska je jedna od zemalja koja prednjači po migraciji s visokih 20,4%. U prijevodu svaki peti Hrvat iseljava iz svoje zemlje. Gora od nas samo je Albanija, Makedonija, Crna Gora, Moldavija te Portugal. Ukoliko se nešto ne promijeni, sindikati vide dosta sivu hrvatsku budućnost. Zemlja će stari, sve će više biti problema i sa samim mirovinskim sustavom, ali na drugoj strani isto tako i u onom razvojnom dijelu, pa se u Hrvatskoj zapravo ostavljaju niže vrijedni poslovi. Pa onda kad sve skupa zbrojimo, kad vidimo da nam nedostaje i stručne radne snage i te vrste poslova, a da zapravo različite vlasti i poslodavci vode te potpuno promašene gospodarske politike u kojima se pokazuje da ako se i otvara posao, sve više ga ima za nekakve niže vrijedne poslove, to će Hrvatsku u jednom duljem vremenskom razdoblju gurati u jedno zaostajanje. A zbog masovnog iseljavanja čini se bit će sve teže pronaći kvalitetnu radnu snagu. Na problem već sad nailaze vlasnici objekata u turizmu gdje broj potrebnih radnih mjesta raste. Tako se primjerice 2006. tražilo 21 tisuću, a prošle godine čak 38 tisuća sezonaca. Naći dobrog radnika bit će sve teže jer oni koji jednom odu u inozemstvo teško se vraćaju. Nikad nazad više.